Dobar dan svima. Danas ćemo pogledati kako se vrše konverzije brojevnih sistema. Prvo ćemo pogledati konverziju dekadnog brojevnog sistema, odnosno decimalnog, kako god hoćete, ovo koji mi koristimo u svakodnevnoj upotrebi i kako vršimo konverziju u binarni brojevni sistem. Nakon toga ćemo izvršiti konverziju binarnog broja u dekadni. Za primjer imamo 57 kao dekadni broj. I vidjet ćete koliko je u stvari to lako i koliko zahtjeva samo malo razmišljanje, to je to, možete svaki broj konvertovati iz jednog oblika u drugi. Ok, ajmo da pogledamo kako izgleda konverzija dekadnog broja 57 u binarni broj i kako ćemo tu konverziju uraditi. Kao što sam vam rekao, ovo je izuzetno laka vrsta konverzije i vidjet ćete i sami sada. Ono što treba da radimo je da delimo taj broj koji imamo sa brojem 2. Možete vidjeti ovdje, 57 podijeljeno sa 2 je 28 i ostatak 1. Upišemo ovdje. Vrlo je važno da pišemo ostatak tog broja. Zašto? Vidjet ćete kad dođemo do kraja. 28 podijeljeno sa 2 je 14, ostatak 0, nema ga. 14 podijeljeno sa 2 je 7, ovdje, ostatak također 0. Međutim, 7 podijeljeno sa 2 je 3, ostatak 1. 3 podijeljeno sa 2 je 1, ostatak 1. I na kraju 1 delimo sa 2 je 0, ali imamo ostatak 1. To je to. Znači, vrlo je važno da dođemo do 0. I šta radimo sada? Ovi ostaci su nam bukvalno taj binarni broj. Samo ih moramo zapisati u suprotnom smeru. Znači, 1, 1, 1, 0, 0, 1. Dakle, naš broj binarno je 1, 1, 1, 0, 0, 1. Ovo je, gospodo, naš binarni broj 57. Znači, 57 dekadno je 1, 1, 1, 0, 0, 1, binarno. Ovo je, naravno, sa leve strane možemo dodati dve nule da bismo dobili jedan bajt. Ovo je bajt. I on ima, jel tako, 8 bita. Ovo je 1 bit. Čestitamo. Eto, uspjeli ste, vidjeli ste, ništa nije teško. Probajte sada sami sa par brojeva. Vidimo se na sljedećem videu. Zapratite kanal, podijelite video. To je to.